govorima, bilo temama ili izabranim osobama koje su zapravo, koji izvijedio ovaj isti grad, koji izvijedio i ovaj časopis. Večeras ćemo vam predstaviti četvrti broj koji su, kao i sve ove dosadašnje, mislim ove druga godina, potpisao uredništvo u sastavu Slavica Stojanjeva, Viđen i Davor Bojaš. Ovom prilikom smo osmislili dva, možda čak tri tematska bloka koja isto tako negdje propituju dubrovačku povjesnicu, u ovom slučaju 100-godišnjicu Prvog svjetskog rata, završetka Prvog svjetskog rata i 450-godišnjicu rođenja Marina Getalića Vene. Ima naravno tu i nekog drugog sadržaja kojeg ćemo zapravo samo spomenuti i preporučiti vam, a mi ćemo uglavnom govoriti o ova dva uvodna i središnja tematska bloka. Barbara Đurasović, Ivan Viđeni i Krivica Martinović. Svaki će se zapravo dotaknuti neke od ovih tema koje smo mi obradili u časopisu. Pa ćemo uvodno, tako smo sve dogovorili, prepričati sadržaj časopisa, a onda ćemo se posvijetiti, htio sam reći Ivici Martinoviću, ali odnosno Marinu Getaliću i negdje zabilježiti ovu značajnu obljetnicu. Nisam siguran da se u Hrvatskoj obilježila, ali zato postoji ogromna manica i Hrvatsko Dominiku koji to naravno neće i nije zaboravio. Eto, hvala vam što ste došli i ja bi sada mikrofon prepustio Barbari, koja je naša nova suradnica. Kao i u svim brojevima uvijek imamo nove i brojne stare suradnike, pa se možemo pohvaliti da u ovom broju imamo nekoliko novih, nadam se i buduće stalnih suradnika. Evo, Barbara, izvolite. Dobar večer i zahvaljujem, gospodine Aure. Ja ću malo povezati jednu stvar koju volim sa ovom 100-godišnjicom, 100. obljetnicom završetka Prvog svjetskog rata, a to su novine. Kako se nekako profesionalno bavim novinama, zapravo onda ću spojit ću i one stare novine koje su izlazile u Dubrovniku tijekom 1914. do 1918. a zapravo su jedan odličan izvor brojnim autorima i historiografima u istraživanjima tog ratnog vremena. To je zapravo prava crvena Hrvatska koja je izlazila, koja je zapravo bila u Dubrovniku tri novine. 1914. su odmah u početku rata ukinute crvena Hrvatska i Dubrovnik, da bi prava crvena ostala zapravo svjedokom tog ratnog vremena. Zapravo je on bio jedini politički tjednik koji je u radu izlazio u tom razdoblju. Ja ću ne samo predstaviti ovdje ovo što piše, već ću se dotaknuti nekih drugih zanimljivih dijelova koje novine pružaju. Zapravo novina je od samog početka Prvog svjetskog rata djelovala i bila glavnik službenog glasila monarhije, zato što su na svim stranicama dolazile poruke, proglasi, priopćenja, manifesti upućene svome narodu. U tom burnom kolopletu događanja, punom nelagode i iščekivanja, prava crvena Hrvatska je izvještavala i o uhićenjima Dubrovčana, među kojima je bila većina srbokatolika. Dr. Melko Čingrija, tadašnji dubrovački načelnik, nekoliko dana prije početka rata pokušao otputovati parobrodom Lovrjanac iz Dubrovnika, planirao je poći u Ameriku radi posla. Međutim, kako pravo crveno Hrvatsko donosi, on je došao do Zadra, tamo se iskrcao, uhapšen je, bačen u tamnicu, prvo Zadarsku, a potom u Šibensku. Melkov otac Pero Čingrija, svima nama dobro znani, dugogodišnji načelnik Dubrovnika, tada je već bio podmukloj dugi i doživio da su njegove mramorne ploče, zapravo table na ulici Čingrinoj, ulici u kojoj je on ranijih godina stanovao,
osvanule izmazane crnom pinturom. Široka ulica je, posjetit ću vas, 1906. godine preimenovana u Čingrin ulicu. Pedro Čingrin zapravo nije uhapšen isključivo zbog starosti. Povukao se u svoju vilu na Boninu, u Čingrinu vilu, sagrađenu u oči rata. Žandori su nadzirali njegove rijetke izlaske iz kuće, koga je posjećivao, bio je slabo informiran, nije mogao doći do novina, održavao je samo zahvalno kontakte sa svojim ocem preko pisama. U njima mu je pričao kako provodi dane i opisivao svoju svakodnevnicu i recimo u jednom trenutku mu je pisao kako je nabavio dvije koze, kokoši i kako su mu dobro rodile balančane komadore u džardini. Njegov sin Melko bio u internaciji i u grad se vratio tek u početkom srpnja 1918. godine. Krajem 1914. Pravo crveno piše kako se po gradu sve češće među raznim slojevima sugrađana može čuti prijedlog o promjeni naziva glavne Dubrovačke ulice, našeg Straduna. Navode kako je odluka na općinskoj vlasti i da se toj općoj želji udovolji. Zapravo željeli su da se Stradun prozove plasom Frana Ferdinanda. To je njihov prijedlog, ipak je ostao samo na jednom članku u novini i očito je da nije bilo želje da se ta inicijativa shvati ozbiljnije, a znamo sami da su oni tu inicijativu htjeli kao napraviti kako bi odali počast prestolonasljedniku ubijenom u sarajevskom atentatu. Pravocrvena Hrvatska trudila se podizati optimističnu atmosferu među svojim sugrađanima i prema njihovom viđenju Dubrovčani su s odobravanjem, samoorganiziranim okupljanjima na ulici i poklicima pratili sva ta događanja, pogotovo tih prvih dana rata, od raspuštanja općine, uklanjanja srpskih zastava, tablica sa ćiriličnim natpisima.